Šanse su, ako čitate stripove, možda ste negdje nekad čuli za Corta Malteza, talijanski strip franko-belgijske škole legendarnog talijanskog autora Huga Prata. Kad sam počeo čitati stripove, ime Corto Maltese se stalno provlačilo kroz raznorazne stripovske predgovore u kontekstu spominjanja uzora i utjecaja, i moram priznati da me ta popularnost koju ovaj strip uživa uvijek nervirala kao klinca, prvenstveno jer tada nisam mogao ostvariti Pratov stilizirani i minimalistički crtež. Tako da mi je trebalo punih 6 godina čitanja stripova da se konačno 2010. odvažim pročitati prvu avanturu ovog karizmatičnog moreplovca, Baladu o slanom moru, koja je originalno počela izlaziti 1967. u Pratovom magazinu Il Sergente Kirk, i moram priznati da me malo koji strip toliko impresionirao pri prvom čitanju. Radnja je smještena unutar prve 2 godine Prvog svjetskog rata, gdje je Corto postavljen kao svaki drugi lik, te nije nužno glavni protagonist, što će biti slučaj u kasnim epizodama. Corta je Pratt zapravo više okarakterizirao kao antagonista, budući da je njegova uloga u Prvom svjetskom ratu gusarske prirode. Naime, Corto je jedan od kapetana katamarana koji pljačkaju brodove sile Antante, što čini u paru sa svojim ortakom Rasputinom. Ne tim Rasputinom. Pod vodstvom izvjesnog redovnika koji surađuje s Njemcima. Radnja je smještena u morima i otočjima Melanezije, gdje tijekom jednog krstarenja nalete na 2 mladih brodolomaca, brata i sestru Pandoru i Kaina, djecu bogatog australskog magnata koje zarobe s ciljem da za njih zatraže otkupninu. Daljnja radnja je previše kompleksna za prepričavanje, budući da se unutar nje isprepliču mnogo likova, no svakako treba napomenuti da je Pratt svojom odličnom karakterizacijom bez standardnih crno-bijelih podjela istih uveo neke nove standarde karakterizacije ne samo u stripovskom, već i u književnom mediju. Nakon Balade o slanom moru, 1970. godine Corto počinje izlaziti na francuskom tržištu, gdje u magazinu Pif Gadget počinju izlaziti segmenti od 20 stranica idućih epizoda koje se kronološki nastavljaju gdje je prethodna stala, kao što su Pod znakom Jarca, Uvijek malo dalje, Kelti i Etiopijske pripovijesti. S obzirom da je dobrim dijelom objavljen na francuskom tržištu, danas ga Francuzi nerijetko smatraju svojim serijalom. I da, znam da se njegovo ime zapravo izgovara Corto Maltese, ali francuski izgovor mi nekako bolje zvuči. Les lanternes rouges te saluent, Corto Maltese. Avanture Corta Malteza smještene su u stvarno povijesno razdoblje, gdje se Corto susreće i sa stvarnim povijesnim ličnostima, a u većini epizoda glavni pokretač radnje i motiv koji Corta vodi na nova putovanja jest potraga za blagom. Sam Corto je unatoč ovom banalnom motivu jedan od kompleksnih likova s kojima sam se susretao u stripu. Sin britanskog pomorca i majke Romkinje iz Sevilje, rođen na Malti, građanin svijeta bez stalnog mjesta boravka. Njegov pratioc u većini pustolovina je već spomenuti Rasputin, hladnokrvni ubojica i razbojnik kojeg upoznaje za vrijeme svoje mladosti 1905. u Rusiji. I definitivno je malo čudno kako jedan čovjek sa skrupulima surađuje s ubojicom, ali to je upravo jedna od najjačih odlika ovog serijala. Hugo Pratt je u serijal inkorporirao popriličnu dozu romantizma, što se i odlikuje u romantičarskim likovima, gdje podjele na crno i bijelo nisu moguće. Svijet je to u kojem su čak i njemački oficiri časni ljudi. Žene nisu svedene na puke seks simbole, već predstavljaju nešto misteriozno, čemu nijedan muškarac ne može da odoli. I svijet u kojem je Cortov najveći neprijatelj ujedno i njegov najbolji prijatelj. Što se tiče priča koje su mi najomiljenije, prvo mjesto svakako zauzima Balada o slanom moru, koja bi mi negdje nekad i upala u uži krug najboljih stripova ikada, s obzirom na to kako je utjecala na razvoj mojeg ukusa. Zatim u Sibiru, koja ima tu jaku višedimenzionalnu karakterizaciju žena. Pa Zlatna kuća Samarkanda, gdje je i Pratov crtež doživio svoj stilizirani vrhunac. Kelti kao neki omnibus nadrealističnih priča podložnih različitim interpretacijama i sve ostale, naravno. Pratov crtež je vjerojatno svima na prvu ličio na nakupinu skica i žvrljotina, no zapravo se radi o vrstnoj stilizaciji koja u paru sa odličnim kadriranjem savršeno služi scenariju i pripovjedanju priče, unatoč tome što je Pratt s godinama crtao sve manje i manje detalja. Jedina zamjerka mi je što je nerijetko crtao s pomagačima koji su ga lišavali onoga što nije volio crtati. Uglavnom tehničke objekte poput bojnog vlaka u Sibiru ili automobila u tangu, što poprilično odskače od njegovog lepršavijeg crteža svojom sterilnom preciznošću. Kortova popularnost je s godinama došla do te razine da je 2002. francuska televizija Channel Plus producirala seriju animiranih adaptacija, započevši s epizodom U Sibiru. Ti filmovi su animirani u klasičnoj rukom crtanoj 2D animaciji, koja je popraćena uz bogat i detaljan artwork koji je baziran na Prattovom stilu crtanja. Te općenito lijepo izgleda, no unatoč tome, kao i činjenici što filmovi doslovno prate strip do u najsitniji detalj, ipak ih nikad nisam previše volio, ponajviše zbog poprilično nespretne režije koja nije znala sprovesti u mediji animacije određeni način pripovijedanja koji je ipak više svojstven stripu kao čitanom mediju, kao i činjenici da skoro svi likovi s Kortom na čelu imaju totalno profulanu karakterizaciju, odnosno svi liče na balvane bez emocija. A što se Kortove popularnosti na našim prostorima tiče, za vrijeme Jugoslavije je uglavnom bio objavljivan u dvijema najkultnijim revijama, Stripoteci i Strip Artu, koje su zajedno objavile gotovo kompletni serijal, izuzev priča Tango, Mu i Helvetske priče. U novom stoljeću bilo je par pokušaja ponovnog objavljivanja, kao što su Anti Barbarus i Fenix izdanja, no tek je 2007. pa do 2011. godine hrvatski izdavač Book Globe izdao svih 12 priča u crno-bijeloj tehnici, izuzev priča Mladost i Helvetske priče koje su izašle u boji. Nažalost, Book Globe nije mogao izdati originalne Prattove naslovnice zbog uvjeta dobivanja prava, pa smo stoga dobili ove uvećane i obojene kadrove iz stripa koji ne izgledaju baš reprezentativno. Isti se problem događa i 2018. godine kada je Book Globe ponovno krenuo izdavati Korta, ali ovoga puta u boji. 2017. je tu grešku ispravio srpski izdavač Darkwood, koji je te godine krenuo s izdavanjem te za naslovnice iskoristio originalne Prattove akvarele, ali su s druge strane strip odlučili izdati na čirilici, što baš i nije bio dobar marketinški potez. 2015. godine u Francuskoj su scenarist Juan Diaz Canales i crtač Ruben Pelejero krenuli raditi nešto što je godinama bilo nezamislivo i smatrano svetogrđem, kreiranjem novih avantura ovog slavnog moreplovca. Do sada je izašlo 2 albuma. Prvi je Pod ponoćnim suncem, koji se kronološki odvija 1915. godine, dakle odmah poslije Balade o slanom moru. I drugi, Ekvatorija, koji se odvija 1911. dakle u Kortovim mlađim danima. Oba broja je također kod nas nedavno izdao Book Globe, ali još nisam imao prilike ovjeriti koliko je dobro taj dvojac uspio skinuti Prattov stil pripovjedanja. Dijelom zato jer mi se baš i ne daje 150 kuna za 80 stranica stripa. Bilo kako bilo, crtač Pelejero je poprilično dobro skinuo Prattov stil crtanja, pa s te strane ne bi trebalo biti prevelikih neugodnih iznenađenja. Corto Maltese u svojih 12 avantura obuhvatio period od 1905. do 1925. godine, kada se odvija radnja u posljednoj priči koju je Pratt kreirao 1988. Mu. Međutim, iako je riječ o posljednjoj priči, ona nema neki zaokruženi kraj koji bi naglasio konačni završetak serijala, te nažalost ostajemo bez informacije što se dalje događalo sa Kortom kao likom. U jednom drugom Prattovom serijalu, Pustinski škorpioni, lik Kaš, kojeg je Korto susreo u etiopijskim pripovjestima, spominje da je Korto nestao za vrijeme španjolskog građanskog rata. No ta informacija nije dovoljno zadovoljavajuća da stavi točku na i jednog od najkarizmatičnijih likova devete umjetnosti. U svakom slučaju, Hugo Pratt je s ovim serijalom ostavio duboki trak u stripu, sa bezvremenskim pričama koje ni nakon 50 godina nisu izgubile na svojoj aktualnosti i svježini, te su zahvaljujući svojoj složenosti i kriptičnosti scenarija podložnog različitim interpretacijama etablirani uz bok i književne literature. To je najbolje dokazuje citat kultnog pisca Umberta Eka kojim ću završiti ovaj video. Kada se želim opustiti, čitam Engelsove eseje, ali kad želim razmišljati, uzmem Prattovog Corta Maltesa.